Ali idemo na ono zbog čega smo vas pozvali. Inflacija raste. Podaci Eurostata pokazuju da se taj rast događa i tijekom ljeta. Svi koji smo u zadnjih nekoliko tjedana, mjeseci, u ovoj godini otišli u dućan, vidjeli smo koliko cijene rastu i koliko moramo ili potrošiti više ili kupiti manje da bi se pokrili sa onime što imamo. I kao što smo već rekli, ali moramo ponoviti ponovo, iako inflacija pogađa sve u ovom društvu, postoje određene skupine koje ona pogađa više. A to su oni koji imaju manje. Jer nije isto imaš li plaću 20.000 kuna ili 4.000 kuna. Nije isto. Ne može biti isto. I zato fokus svih nas koji o tome pričamo, koji na tome radimo, koji se trudimo pomoći ljudima, mora biti prije svega pomoći onima kojima je najteže. Pomoći onima koji u ovom trenutku ne razmišljaju o tome kako da malo uštede, nego onima koji razmišljaju o tome hoće li ove zime moći upaliti grijanje, hoće li ove zime moći kupiti hranu s kojom će preživjeti dan, tjedan ili mjesec. SDP je u siječnju predstavio prvi paket mjera. Sljedeći smo predstavili u lipnju. Sada je došao trenutak da predstavimo i treći. Zašto? Zato što ova inflacija, ovaj rast cijena je iz svakog trenutka u trenutak veći. I mi naprosto ono što radimo moramo prilagođavati ovoj životnoj situaciji. Za razliku od nas, Vlada je svoj paket mjera predstavila u veljači. Nakon toga do danas bavili su se jedino i isključivo cijenom goriva. A to, dopustit ćete, nije dovoljno. I sada iz medija možemo vidjeti kako se puštaju određeni podaci o tome što će se dogoditi ovaj ili sljedeći tjedan, što će Vlada učiniti. Ali sve to što Vlada pušta i čime vjerojatno pokušava u ovom trenutku malo popraviti svoju narušenu sliku nakon ove strahovite afere koja se dogodila, koja je postala poznata prošlog tjedna, sve to što Vlada u ovom trenutku čini je naprosto prekasno i nedovoljno. Mjere koje Vlada nudi su kratkoročne. Odnose se samo na krpanje onoga s čime se suočavamo danas. Nedostaje srednjoročnih mjera, kao što je primjerice ona SDP-ova koja bi trebala osigurati da se mirovine usklađuju na bolji, pravedniji način i da se osigura zaštita naših umirovljenika, ali ne samo u 2022. nego i 2023. i 2024. i tako dalje. Nedostaje takvih mjera. Ali nedostaje i onih izuzetno bitnih, dugoročnih. Hrvatska kaska sa energetskom tranzicijom. I to je danas došlo na naplatu. Danas shvaćamo da kada smo govorili o zelenoj energiji, zelenoj tranziciji, onda nismo govorili samo o zaštiti okoliša, iako je to izuzetno bitno. Onda smo govorili o tome kako osigurati da cijena koja dolazi iz tih izvora energije bude niža, a sigurnost opskrbe ne ovisi o tome hoće li se Putin danas ili sutra probuditi na krivu nogu i Europi zavrnuti dotok plina. Kasnili smo, a sada bi bilo vrijeme da se trgnemo. Međutim, Vlada to ne čini. Jedino što radi je baca onaj helikopterski novac u ovom trenutku prije svega zato da bi popeglala loš PR kojim se dogodio zbog ogromne krađe.